Drage gledateljice, poštovani gledatelji, dobra vam večer u prvoj Bujici ovoga tjedna. Izuzetno mi je zadovoljstvo u studiju Bujice pozdraviti predsjednicu udruge U ime obitelji, doktoricu Željku Markić. Gospođo Markić, dobra večer, dobrodošli u Bujicu. Dobar večer vama i vašim cijenjenim gledateljima. Recite mi odmah na početku emisije, je li vas iznenadio ovakav doček za Svetog Leopolda Mandića? Naime, prema službenim podacima, više od 200.000 ljudi došlo je na neki način pokloniti se hrvatskom svecu. One neformalne brojke idu i do 250-300.000. Zaista nešto što nismo imali prilike do sada vidjeti. Pa, mislim da nije me iznenadilo, jer je toga što je Leopold Mandić svetac kojeg Hrvati mole njegov zagovor već dugi niz godina. Kao što znate, desetljećima ljudi već hodočaste u Padovu, gdje je inače njegovo tijelo izložene, gdje je živio, gdje je ispovjedao. I ali moram reći, jako me razveselio taj dugi red koji sam vidjela od katedrale do Vinceka, dakle praktički do sredine gotovo Ilice. I on pokazuje koliko je važan, kao što ste rekli prije emisije, koliko su važne sloboda medija. Jer kad su mediji počeli prenositi informaciju o tome da je on u Zagrebu, da se može doći pomoliti na njegov ljez, i jako puno ljudi počelo dolaziti. Mene, ja sam bila u Šibeniku i u Međugorju prošli tjedan i jedan moj prijatelj mi kaže, znaš šta, moram juriti doma, žena mi je rekla da joj čuvam djecu večeras, da sam ja zadužen za čuvanje djece, a da ona si je kupila karte navečer za autobus sa prijateljicom da dođu u Zagreb i da se popodne vrate u Split. Dakle, ono što je lijepo je da su ljudi sami od sebe praktički neorganizirano dolazili u Zagreb. I mislim da je to, možemo biti ponosni da toliko ljudi u Hrvatskoj prepoznaje što im je važno i da onda se zna da i žrtvovati i doći na dalek put da bi pred onim što im je važno odvojili vrijeme, trenutak i poklonili se. Naročito je tu ono što smo razgovarali prije emisije, kao što ste i rekli, bila važna pozitivna uloga Hrvatske radiotelevizije, to je ta promjena. Otišao je ateist, nevjernik, čovjek koji je radio za obskurne službe bivšeg režima, došao je doduše na mjesto vršitelja dužnosti, jedan mlad čovjek neopterećen i sam vjernik i Hrvat, i odmah smo imali taj prijenos i tu mobilizaciju prave Hrvatske, jer oni ljudi koji su stajali u redu da vide Leopolda Mandića, zapravo su ljudi, to je hrvatski narod, to je pravi hrvatski narod, to nije ona folirancija sa zagrebačke špice ili ljudi koji idu na ručak u Tač i drugdje. Pa mislim, ja nemam ništa protiv zagrebačke špice, moram reći, i okej mi je da se ljudi druže gdje god žele. I nije potrebno da ravnatelj Hrvatske televizije bude vjernik, ali ako radi profesionalno svoj posao, onda je nužno da on prepozna da jedan dio ljudi koji plaćaju pretplatu Hrvatskoj televiziji, i to je jedan veliki dio, kao što ste rekli, zanima, na primjer, Leopold Mandić. I da je profesionalno odvojiti vrijeme da bi se ljude od njemu informiralo i da bi im se omogućilo da oni prate što se događa. Nije profesionalno ako se neki događaj na kojem se okupi 20 ljudi prati sa 3 kamere i neprekidno je u medijima, a događaj na kojem se okupi 200.000 ljudi se ignorira. Nije u redu ako se pjevača, kojeg smo malo prije čuli prije ove pjesme, gospodina Thompsona, ignoriraju puni stadioni na kojima dolaze ljudi koji vole njegovu glazbu, a daje se ogroman prostor grupama ljudi koje nitko ne sluša, ali koje se neprekidno promovira radi toga što pašu nekome u određenoj vlasti. Tako da, ja se nadam da smo se vratili profesionalnoj Hrvatskoj televiziji. Ima tu još puno toga, ja mislim, za napraviti. Ovo su tek prvi koraci. Ne bih rekla da je ovo kraj promjena koje trebamo vidjeti, osobito što se tiče vanjskih produkcija koje našim novcem se financiraju, mnogi projekti koji nemaju veze sa informiranjem građana, ali jako mi je drago vidjeti da evo se koriste profesionalni kriteriji u odabiru tema. Ovo je doista, ne znam koja televizija na svijetu ne bi pratila ovakvo zbivanje koje je izazvalo interes toliko ljudi. Međutim, dragi gledatelji, nažalost, u Hrvatskoj ima i medija, i to povezanih sa SDP-om, Milanovićevim SDP-om, koji su u stanju vrijeđati većinski katolički narod, vrijeđati Hrvate i vjernike. Nevjerojatan govor mržnje zabilježen je na portalu kojeg mi neformalno zovemo Judex,
ali kako je to jedna od tema ove emisije, ja ću reći, taj portal se zove Indeks. Oni su na najopskurniji mogući način odlučili uvrijediti ne samo 200.000 ljudi koji su došli u Zagreb, Zagrepčana i ostalih njihovih obitelji, nego milijune hrvatskih katolika. Na to za sada službeno gotovo nitko i nije reagirao, iako su građani prikupili već više od 20.000 potpisa kojim od Agencije za elektroničke medije traže kažnjavanje onih koji na brutalan način, samo da bi dobili pozornost i možda koji klik više, vrijeđaju hrvatskog sveca. O tome govori naš uvodni prilog. Sveti Leopold Bogdan Mandić je naš čovjek rođen u Herceg Novom prije 150 godina, pravo 12. svibnja će se navršiti 150 godina, koji je već kao mali dječak bio posebno pobožan i svaki dan odlazio na misu i zato izabrao i put svećeništva, odnosno redovništva, i tako je postao Franjevac Kapucin, 1890. je zaređen za svećenika i to u Veneciji, u Italiji, jer je pripadao talijanskoj provinciji, i od 10 godina nakon zaređenja namjestio se, odnosno premješten je u Padovu, gdje je razvio osobiti apostolat ispovjedanja. Svaki dan je ispovjedao više od 10 sati 42 godine. Postao je glasoviti ispovjednik ne samo po tome što je bio strpljiv, što je imao mudri savjet, nego i po tome što je imao osobiti dar da je on ljudima govorio što su pogriješili. On im je unaprijed rekao i na taj način olakšavao da si oslobode se tereta grijeha i da mogu započeti na novo svoj život. Katolička Hrvatska odala je u proteklih tjedan dana najviše počasti našemu svecu Leopoldu Mandiću. Vjernici su ga u Italiji prepoznali već kao sveca dok je još bio živ. I u Hrvatskoj se malo znalo za njemu. Umro je 1942. godine, dakle kad je ovdje bjesnio rat. I u Hrvatskoj je o njemu prvi u javnosti progovorio zagrebački nadbiskup Alojzije Stepinac, ističući upravo njegovu svetost. Tako da je vrlo znakovito da se sada dogodio i susret dvojice u Zagrebačkoj katedrali, koji se inače u životu nisu nikada susreli. Po želji pape Franje, sveti Leopold Bogdan Mandić proglašen je zaštitnikom godine milosrđa, a tisuće Hrvata na čelu sa zagrebačkim kardinalom Josipom Bozanićem dočekali su njegove relikvije. Hrvati su, evo, pokazalo je ovo njegovo boravak, njegovog tijela u Zagrebu, prepoznali u njemu ovu veličinu, dakle da je u tom malom, krhkom ljudskom tijelu Bog na djelu. I evo ovih dana je doista izašlo u javnost jako puno svjedočanstava gdje su ljudi molili se zagovor o svetom Leopoldu Bogdanu Mandiću i bili uslišani. I dok su mnogi hrvatski katolici, dužnosnici, političari, poduzetnici, a ponajviše običan svijet do dugo u noć od Jelačić placa do Zagrebačke Dubrave čekali u redu kako bi svetom Leopoldu iskazali vjeru, privrženost i poštovanje, bilo je i onih koji su se usudili teško uvrijediti našega sveca. Ljudi, ima u Konzumu govedine starije od svetog Leopolda, a kraći je red. Ovako nakaradni šovinistički stav pun mržnje prema hrvatskim vjernicima na svom privatnom Facebook profilu iznio je osuđeni kriminalac blizak Milanovićevom SDP-u Matija Babić. Njegov govor mržnje lajkali su mnogi SDP-ovci, ali i ostali nevjernici, Jugoslaveni i anarhisti. Ko ne poštuje drugoga i ko ne poštuje ne svetinju drugoga, taj nije čovjek. I zato duboko žalim da se to ovom prilikom jasno očitovalo. Osim na privatnom Facebook profilu svetog Leopolda Mandića, Babićevci su izvrijeđali i na portalu Indeks. Mrtvaci uživo, katoličke nekrofilske orgije su najluđi šov na HRT-u. Hrvatski vjernici ostali su šokirani ovakvim do sada nezabilježenim javnim uvredama. Krenula je i peticija kojom se od Agencije za elektroničke medije traži najstrože financijsko kažnjavanje Indeksa, portala kojeg za račun SDP-a kontrolira ucijenjeni Matija Babić.
Ja se nadam da će u budućnosti biti potrebno što manje ovakvih peticija i da će ministarstvo policije, DORH, ministar Orepić koji se trenutno bavi prikrivenom regionalizacijom umjesto da progoni kriminalce, raditi ono što im je posao. To je vrlo zabrinjavajuće što evo ima novinara koji medijski prostor zapravo kompromitiraju unošenjem zla, zločestoće, očitovanje svojih predrasuda, svojeg sektaštva, jer je nečuveno da se ne želi poštivati ono što je drugima svetinja. Osuđujem divljački fašistički napad Indeksa Matije Babića i njegovih prijatelja, podržavatelja, koji su ustali protiv vjerskih sloboda, u ovom slučaju protiv većinskog katoličkog naroda u Republici Hrvatskoj. Da razlike o stavu prema Svetom Leopoldu Mandiću između SDP-a i Indeksa zapravo i nema, potvrdila je saborska izjava kontroverznog Neđe Stazića. Hrvatska predstavnica, odnosno kandidatkinja za glavnu tajnicu Ujedinjenih naroda, gospođa Vesna Pusić, jučer se predstavljala. To je prenijela u izravnom prijenosu slovenska televizija i neke druge privatne televizije. Javna televizija, naša, koje vi i ja i svi građani plaćaju pristojbu, u to vrijeme je prenosila Leopolda Mandića, na drugom programu isto neki vjerski program. Branitelji iz Savske među prvima su ustali protiv teških uvreda u kojima se Sveti Leopold uspoređuje s govedinom, a katolički vjerski obred naziva nekrofilskim orgijanjem. Ne začuđuje zapravo to što radi Matija Babić Indeks, začuđuje zašto državne institucije šute i zašto ne rade svoj posao, jer mi porezni obveznici ih upravo za to plaćamo. Vijeće za elektroničke medije, sastavljeno od kadrova bivše Milanovićeve vlasti, Babića i Indeks ne žele drastično kazniti, unatoč činjenici da je na njihovu adresu u Jagićevoj 31 već pristiglo na stotine pritužbi zbog eklatantnog govora mržnje i vrijeđanja vjerskih osjećaja milijuna hrvatskih katolika. S druge strane, neki članovi vijeća već danima lobiraju u HDZ-u za svoj ostanak, iako je resorni ministar dr. Zlatko Hasanbegović sukladno zakonu predložio njihovu kompletnu smjenu. Gospođo Markić, evo danas je reagirala pučka pravobraniteljica, međutim kad sam vidio tu reakciju i rekla je da je pokrenula ispitni postupak protiv Indeksa, shvatio sam odmah da ona nema hrabrosti reći o čemu se zaista radi i da od toga neće biti ništa. Reakciju je zatražio saborski zastupnik, član vladajuće koalicije, predsjednik Hrasta, gospodin Ladislav Ilčić. Rekao sam već prije, prikupljeno je do ovog trenutka više od 20.000 potpisa. Vi ste podnijeli prekršajnu prijavu, to je bila jedina mogućnost kao udruga U ime obitelji. I isto smo zatražili od Vijeća za elektroničke medije da poduzme korake koji su dužni poduzeti kod širenja govora mržnje i vrijeđanja ljudi. Možete mi komentirati, evo, poznata filozofkinja Hannah Arendt rekla je otprilike, svijet je pun ateista koji misle da znaju odgonetku na vječnu zagonetku. Ja sad neću obrušiti na ateiste, čak su i mnogi ateisti osudili ovakav način, ali ovako vrijeđati, moji dragi Hrvati, mislim, možemo se mi žaliti, pisati pritužbe, ali da nas ovako vrijeđaju u našoj zemlji, to je stvarno nezabilježeno. Pa, ja mislim da, kao prvo, važno je isto razumjeti tko vrijeđa. Dakle, portal Indeks je poznat po ovakvim uvredama, vrijeđanjem. U krajnjoj liniji postoje poznat objavom porno filma radi kojeg je onda bio na sudu. To je povijest Indeksa i on do sada se pokazuje. Ono što je kontinuitet je napadanje, vrijeđanje, omalovažavanje svih neistomišljenika na jedan način koji doista teško ga je usporediti sa bilo kojim drugim medijem. Pitanje je zašto ga se ne kažnjava za to i zašto mu se dalje dopušta da širi govor mržnje. Svratila bih vašu pozornost na činjenicu da Indeks sustavno vrijeđa žene, da način na koji se izruguju ženama, dakle, način na koji komunicira, na primjer, o predsjednici Hrvatskoj,
je, ne mogu to vidjeti niti jednom drugom mediju na takav način. I mi smo zatražili u više navrata da se očituju pravobraniteljica za, za ravnopravnost spolova. Zatražili smo vezano za gospođu Anicu Kovač, kad je nju Indeks vrijeđao, kad je vrijeđao bivši ministar policije. Tako da problem je, naravno da je problem u onima koji su izvor mržnje i koji ljude potiču na temelju svojih predrasuda da druge ljude vrijeđaju i omalovažavaju. Ali pitanje je što institucije rade. Ja očekujem da institucije obave sada svoj posao. Jel, i da pošalju poruku da u ovom hrvatskom društvu nikome nije dopustivo vrijeđati ljude radi toga što se ne slažeš sa njihovim svjetonazorom ili njihovim vjerskim uvjerenjem. Ono što je važno reći, evo i vi ste bili na sudu i čak ste, mislim, u prvom stupnju izgubili sud od dotičnog, samo zato što ste objavili jednu istinu. Evo, s obzirom da sam iz istog razloga na sudu, nek te sad ponovo tuži, samo što će ovaj puta rasprave biti puno javnije. Nećemo sad davati pažnju. Jel zapravo iza svega želja za profitom, želja za samoreklamerstvom i još to začinjeno s neopisivom mržnjom prema hrvatstvu i katoličanstvu? Ma, kao što znate, gospodin Babić je bio priveden na policiju radi toga što je 1.12.2013. kada je nakon referenduma o braku, kada je više od 67% hrvatskih birača zatražilo da Ustav štiti brak kao zajednicu žene i muškarca, objavio je sliku, dakle, hrvatske zastave sa svastikom. Prema tome, da je netko drugi to napravio, iz tog bi se izvlačila ne znam kakva priča, većina medija u to vrijeme koje kontrolira Zoran Milanović je u to vrijeme to prikazivala kao nešto simpatičan, jedan otpor nečemu što se ne sviđa. Prema tome, za mene je temeljni problem što se u posljednjih nekoliko godina, dakle, kao vlast u stvari instrumentalizira medije poput Indeksa i nekih drugih da bi učinili društveno prihvatljiv način vrijeđanja ljudi. Ja vas podsjećam, nas U ime obitelji su prljavim pokretom je nazvao zastupnik HNS-a u Saboru. Dakle, on je iskoristio izraz kojim se označavalo za vrijeme nacionalsocijalizma Židove, kojim se napadalo druge da su prljavi, pa ih se onda treba istrijebiti. Tim i onda izrazom, su vas gađali po štandovima kiselinom. Da, pa mislim, čemu smo mi to sve bili, jedno prema drugom. Čemu smo sve mi bili izloženi? Radi toga što smo iznijeli svoj stav da je brak zajednica žene i muškarca, pokazalo se na jedan najdemokratski način da taj stav dijeli većina ljudi u Hrvatskoj. Prema tome, političari su dali dozvolu za progon. Oni su svojim jezikom, korištenjem javnog prostora, dopustili da se neistomišljenike napada na sve moguće način. To je potpuno necivilizirano i neprihvatljivo. Je li to dio strategije Zorana Milanovića ili mi ili oni, gdje se na njihovoj strani, da tako kažem, savršeno uklapa ovakav medij, čijeg onda kontrolora, jer on ni sam ne zna, jel gazda, vlasnik, šta li je, onda on naprosto ucijenjen nagodbom, ucijenjen kaznenim djelima i pljačkom državnog proračuna, mora odrađivati prljave stvari za SDP, Zorana Milanovića, čijeg brata više ne spominje, sad se malo šteka i Orepiću iz Mosta, i onda se ti svi ljudi nekako boje. Zašto mi ne bi, gospođo Markić, otvoreno sad rekli i pitali sponzore, to je uobičajeno u demokratskom zapadnom svijetu, ako ljudi idu u crkvu i vjeruju u Boga, i ako ih smeta ovako da se svetac nazove govedinom, hoće li povući svoje, je li to moralan čin da povuku svoje oglase, recimo, sa tog portala? Ma gledajte, ja vas podsjećam da je gospođa Blanka Vlašić je za vrijeme referenduma o braku dala javnu podršku referendumu o braku. Na to su udruge LGBT i ove vezane uz platformu 112 pisale njezinim sponzorima i tražile da raskinu sponzorske ugovore radi toga što je gospođa izrazila svoje mišljenje. Dakle, ja nisam za to da se bilo kome zabranjuje iznošenje mišljenja na pristojan način. Radi se o tome da se ovdje vrijeđa ono što je ljudima sveto, što oni vjeruju. Mi se ne moramo s tim složiti, ali koji je to poriv prvo koji nas tjera da vrijeđamo ljude radi toga u što oni vjeruju i drugo, koji državne institucije omogućuju da se to događa. I to je ono što u ovom trenutku je zabrinjavajuće, da danas u Hrvatskoj nemamo reakcije koje u jednakoj mjeri zaustavljaju govor mržnje i kvalifikaciju takvu neistomišljenika, da državne institucije ne rade svoj posao. A što se tiče gospodina Milanovića, ja mislim da je njega kod referenduma o braku najviše prestrašila činjenica da je se pokazalo da 30% njegovog biračkog tijela
također misli da je brak zajednica žene i muškarca. I da se počne otvarati jedan dijalog konstruktivan. Mi se nećemo možda složiti oko mišljenja o Titu. Ja ću reći da je Tito zločinac. Neki birač SDP-a će reći da je on bio fenomenalan i genijalan. Ali idemo se dogovoriti oko braka, ako se slažemo oko toga. Prema tome, te korake da se mi, dogovorivši unaprijed pravila, dogovaramo oko onoga što nam je zajedničko, a to se u svakoj zemlji treba događati. To je ono što gospodin Milanović ne želi. On želi tabor kojem on obećaje da ih on čuva, njihove privilegije, a ne slobodno društvo kojem se ljudi dogovaraju i onda konsenzusom, korak po korak, grade zajedništvo. Koliko opasno je mogu biti ovakve stvari i koliko su zapravo u vlastitoj državi gdje su većina katolici ugroženi, govori podatak o onom brutalnom fizičkom napadu na doktoricu Ružicu Čavar, predsjednicu Hrvatskog pokreta za obitelj. Ona je bila brutalno fizički napadnuta šakom od strane, reći ćemo evo otvoreno ponovo, Nevena Kovačića, kojim se ništa nakon toga nije dogodilo, koji je zapravo je i ona bila prekršajno prijavljena radi svega, staricu od 70 i nešto godina razvalio je šakom u glavu. Ovi sa špice, što ste vi rekli, da nisu baš sve, ali su to mirno promatrali. Mislim, tamo. Gospodin je kao što, ako se dobro sjećam, i član HNS-a. I tu opet dolazimo... I simpatizer Ive Josipovića. Tako, prema tome, nakon toga je HNS dao nekakvu mlaku izjavu koja nije se uopće do kraja ogradio od mogućnosti, niti izrazio zgražanje na tako nečem. Ali ponovno, u stvari, sve to je u funkciji zastrašivanja. Kako bi se ljude zastrašilo i kako bi im se otežalo da iskazuju slobodno u hrvatskom društvu tko su, u što vjeruju i što im je vrijedno. I to je ono što mi ne smijemo prihvaćati i protiv čega se mi trebamo svi aktivno boriti. Evo kad ste spomenuli HNS, idemo sad i na druge teme. Ne zaslužuju ovi da ih više reklamiramo. Oni su sad dobili jednu reklamu u Bujici. Jel možete vjerovati, gospođo Markić, da bi nakon svega HDZ otišao sa HNS-om u koaliciju? Mogu, nažalost, mogu to vjerovati. Nakon ovoga što se dogodilo sa gospođom Pusić, to je nevjerojatno, ali ovi koraci koji nisu poduzeti, koji su bili jedini logični, govore o tome da tu postoji mogućnost da se ista neprincipijelnost pokaže i na drugim razinama koje su još mnogo, rekla bih, važnije. Gospođa Pusić je loš kandidat. Loš kandidat i na loš način će predstavljati Hrvatsku. Oko toga nema nikakve sumnje. Gospođa Pusić je osoba koja je tvrdila godinama da je Hrvatska izvršila agresiju na Bosnu i Hercegovinu, što nije istina. To je laž, povijesna laž. Ona je pokušala provesti reviziju, dakle, hrvatske povijesti. Gospođa Pusić je silovanim ženama iz Vukovara uputila poziv, rekla im je, kad su ju zatražile sastanak, da će ona ih primiti i izraziti suosjećanje kad one uđu u gay pride. Dakle, ona je uvjetovala priznanje silovanim ženama u toku rata, koje su silovane radi toga što su Hrvatice ili muslimanke, ona je njima rekla da njihova patnja se prizna tek ako one po kriterijima gospođe Pusić uđu u kolonu za gay pride. Gospođa Pusić je dodijela više od 200.000 kuna ministarstva vanjskih poslova, udruzi u čijem je upravnom odboru njezin brat. Dakle, samo te tri stvari, da ne ulazim sad dalje, su dovoljni razlozi da se zaključi da ona ne može Hrvatsku dobro predstavljati i da ona ne može dobro zastupati interese zemalja članica Ujedinjenih naroda. Prema tome, koji razlog može biti da se njezina kandidatura ne opozove? Ako se i nije imalo drugog kandidata, u redu, ali bolje je za Hrvatsku da nemamo loše kandidat, bolje da nemamo nikakvog kandidata, nego da imamo loše. Prema tome, mislim da nemam logičnog objašnjenja za činjenicu da nije obavljen posao kvalitetan i da se nije pokazalo da nećemo nagrađivati više u Hrvatskoj nerad i povlastice i podobnost. Po kojem kriteriju se onda ostalo uz kandidaturu gospođe Pusić? Idemo vidjeti kratko. U vladajućoj koaliciji nikako da se dogovore. Orešković je iskazao potporu, međutim, Most šuti. Koalicijski partner HSP Ante Starčević je prikupio već gotovo 30 potpisa protiv Vesne Pusić. A od nje se ogradio jučer i prvi potpredsjednik vlade, da vidimo. To
ona nije naš izbor. Definitivno ona nije naš izbor i nikad ne bih za nju glasao. E sad, predsjednica države je u kampanji otvoreno rekla da je protiv. Gospodin Karamarko kaže da je protiv, međutim, evo, Orešković kao da kalkulira, sigurno i neki krugovi u HDZ-u kalkuliraju, to su ovi koji kao govore o HDZ-u kao novoj stranci centra, vjerojatno sa 30% treba pasti na 5, jer toliko ima politički centar u ovoj, nažalost, podijeljenoj zemlji. Možete mi komentirati? Pa, ja mislim da su svi na neki način suodgovorni što nitko nije izrazio jasnu poziciju i zatražio povlačenje kandidature. Ove priče o tome da trebamo biti civilizirani, pa što je necivilizirano u povlačenju neće kandidature? Pa to se događa redovito u svim zemljama svijeta za brojne institucije. To nije nikakav problem. Dakle, mi smo uputili pismo prije 2 tjedna i tada se pokrenula cijela ta lavina oko Vesne Pusić. Mi smo uputili pismo i premijeru, i gospodinu Karamarku, i gospodinu Petrovu i gospođi predsjednici. I zatražili smo ih da iznesu svoju poziciju o tako važnoj situaciji u Hrvatskoj koja je važna tolikom dijelu hrvatskih birača. Prema tome, u ovom trenutku meni je drago njih sve čut. Ja sam protiv, ne bi da bude šefica kućnog savjeta, ne bi dao svoj glas. Ali mene to uopće ne interesira. Mene interesira zašto nisu, ako gospođa nema kvalifikacije, ako izvan svake sumnje znamo da loše predstavlja Hrvatsku, zašto nisu obavili posao i opozvali njezinu kandidaturu? I to ono što se od njih očekuje. Što kažete na to, te najave od Globusa nadalje, o tobožnjem primicanju HDZ-a političkom centru? Znači, oni se žele, zapravo ne oni, nego pojedini PR savjetnici, koji ne razumiju uopće što je to hrvatski narod i što su to birači HDZ-a, oni se žele odreći ljudi koji su im donijeli predsjednici pobjedu i relativnu pobjedu Karamarku. Oni sad žele gurnuti HDZ prema centru, a zapravo ga guraju u lijevu stranu. Idu u jedan potpuni rizik gdje postoje birači koji nikada njima neće dati glas. Gledajte, ja mislim... Ili će oni biti koji Ivo Sanader, pa onda očekuju na te glas. A vidjeli smo već šta je to Ivo Sanader. Ja mislim da je legitimno da svaka stranka odabire kako će se razvijati i kojem biračkom tijelu će se obraćati. Dakle, ja s tim nemam problem. Ali imam problem sa time da ljudi ne izvršavaju ono što obećaju da će izvršiti. Gospođa Vesna Pusić je 4 godine na niz načina škodila Hrvatskoj. Podsjećam vas na njezinu rečenicu vezano za referendum o braku, što god da mislili, glasajte protiv. Dakle, iz pozicije vlasti i moći ti poručuješ ljudima, kao da živimo u komunizmu, ne zanima me što vi mislite, kažem vam, glasajte protiv. Ili što će biti ako ćemo drugačije glasati. Prema tome, za mene cijela ta priča lijevog i desnog spektra koje gdje je umjetna. Dakle, mi ako se HDZ približava HNS-u, to je pomak u lijevo, a ne pomak prema centru. Ako se želi vodstvo HDZ-a pomicati u tom smjeru, to je njihova odluka. Ali ono što mene zanima je da se jasno govori o tome što se želi postići i da se ispunjavaju ona obećanja koja su se iznosila prije samih izbora. Prema tome, ako je bilo jedno od obećanja da će se raditi na demografskoj obnovi Hrvatske, da će se uvesti mogućnost da žene koje imaju 4 i više djece mlađe od 18 godina budu ostanu kod kuće kao majke hraniteljice i da ćemo dati potporu mladim obiteljima, da ćemo pomoći da se lakše dođu do stana, da ćemo investirati novac u to da žene mogu bolje uskladiti svoje radno vrijeme sa obiteljskim obavezama. Ako se sve to obećavalo, onda ja očekujem da u ova 3 mjeseca čujem nešto konkretno o tome koje će se mjere poduzeti za demografsku obnovu Hrvatske. Ako se govorilo o tome da je HNS stranka koja ima najveći broj svojih predstavnika članova u različitim državnim firmama i ako znademo da je u tim firmama bilo korupcije, ja očekujem da se to istraži. A ne da se čuvaju njihovi direktori? A ne da se, prema tome, koji je smisao toga? Mi, nije poanta borbe protiv korupcije nekakva osveta. Poanta borbe protiv korupcije, da se riješi problem državnog odvjetništva u kojem se 2 čovjeka izmjenjuju neprekidno već 15 godina, a 15 godina imamo problema sa korupcijom, pa netko treba otvoriti to pitanje. Da li je gospodin Cvitan dalje trebao se državni odvjetnik? Da li je gospodin Bajić radio svoj posao? Da li je u Hrvatskoj korupcija temeljni problem gospodarstva ili koči poduzetnike, poljoprivrednike, ljude koji svojim radom znaju i žele zaraditi novac u njihovom poslu? Prema tome, ja razumijem da
ova vlada radi u jako teškim okolnostima. Ja razumijem da nisu do kraja niti preuzeli vlast, ali mene zanima koje su to glavne točke oko kojih ćemo se mi svi onda ujediniti. Koje su točke oko kojih ćemo se mi sastati? To sigurno neće biti. Ovakve igre sa Vesnom Pusić ili HNS-om koji sada pokušava zaobići odličnog Mostovog ministra zaštite okoliša, gospodina Dobrovića, koji dobro brine... Sjajan obiteljski čovjek. On je samo obiteljski čovjek, on je vrhunski stručnjak i po svemu što ja razumijem, osoba koju se ne može kupiti i koja će se brinuti za interese ne samo danas nas, već i naše djece. A o tome ćemo mi u sljedećim emisijama, jer nema cenzure u Bujici. Dajte mi komentirati, evo, ovo je baš primjer preuzimanja vlasti. Imamo situaciju vrlo sličnu, znači HTV, to ćemo u drugoj fazi, vrh se promijeni, ali dalje promjene stanu, jer recimo Alfier, Mikleuševićka i Nikolić hodaju po stranim ambasadama, i onda tamo opanjkavaju svoju vlastitu državu, zato jer su zbog vlastite ljenosti i nesposobnosti dobili degradaciju u kući u kojoj su radili, ili ih ljudi ne žele gledat. I onda drvlje i kamenje, recimo, na HDZ, a zakon 40 ljudi na Prisavlju donio je njihov SDP. Ba, mislim, možete mi to komentirati, to je jedan primjer. Da, ba, mislim, ono što je potrebno razjasniti je da se sad u Hrvatskoj vodi jedna velika bitka i zato sam rekla da aktualna vlada de facto nije još u potpunosti preuzela vlast. Toga od kad su oni počeli preuzimati poluge vlasti, neprekidno imamo nekakve prosvjede, demonstracije koje stalno prikazuju kao zalaganje za kulturu, pa za ljudska prava, pa za slobodu medija. U stvari se radi o stalnoj borbi za zadržavanje privilegija, povlastica. Neprekidno pokušavaju grupe koje su 4 protekle godine sisale novac iz državnog proračuna i zbog toga danas i u toku prošle 4 godine nije bilo novca za one kojima je taj novac stvarno potreban u Hrvatskoj. Te sada grupe koje su naučene dobivati bez rada novac, oni sada viču, deru se, ljuti su. Ja ih razumijem, teško je ostati bez tuđeg novca, ali na ovoj aktualnoj vladi je da uspostavi jasne kriterije po kojima se novac može i ne može dobivati i da ustraje u tome da ga oduzme svima onima koji nisu svojim radom doprinosili društvu. Zato im se daje novac, zato ljudi dobivaju plaću. Interesantno je, nema se novca za prijevoz učenika u Gunji, za to se nema, ali za šerbeđino orgijanje po Brijunima ima se novca. A onda još šerbeđija, prema mojim informacijama, ode kod makedonske ministrice kulture gospođe Elizabete Milevske i kaže došle su ustaše na vlast u Hrvatskoj. Ma gledajte, novac, ja nemam ništa protiv ako gospodin Šerbeđa želi raditi u Hrvatskoj, ako ima publiku koju zanimaju njegove predstave, ja mislim da on je izuzetno kvalitetan glumac, mislim, ja nemam ništa protiv toga, ali je potrebno reći tko će to financirati? Ako to financiraju gledatelji, onda u redu. Onda gospodin iznajmi dvoranu, napravi predstavu, ljudi dolaze, ima jako puno ljudi koji ga gledaju, on zarađuje jako puno novaca i na taj način funkcionira pravi svijet. Pravi svijet funkcionira na takav način. Umjetni svijet koji živi u metodama socijalizma još uvijek, da se neprekidno privilegiranima daju novac i onda je to jedino mjerilo da li si politički podoban i da li se nekom sviđaš, a ne da li radiš nešto kvalitetno. To je ono što je danas problem. Šerbeđija, ok, ali tko drugi je mogao dobiti takve privilegije i takav novac i takav status na Brijunima? Zar nema nekih drugih ljudi koji su to isto tako mogli dobiti? Možda nema, ali ako ih ima, onda su oni trebali imati ista prava i iste mogućnosti. A što se tiče veleposlanika, nažalost, u Hrvatskoj su udruge lijevo-liberalne koje su praktički parapolitičke organizacije, koje su služile i služe neprekidno političkim ciljevima SDP-a i HNS-a, su sustavno financirane od strane nekih veleposlanstava. I to ne smatram dobrom niti demokratskom politikom. Tako, na primjer, i britansko, i francusko, švedsko, nizozemsko veleposlanstvo, norveško, financiraju različite projekte. Mi smo ih obavijestili o nekoliko projekata gdje su oni svojim novcem financirali udruge koje su kršile sva pravila pristojnosti, ljudskih prava, prava na govor, napadajući, ismijavajući, zloupotrebljavajući taj novac doista za vrlo uvredljive predstavljaju
predstave ili, ili nastupe i mislim da većina tih veleposlanika nije dobro informirana i da je jako dobro da ih se informira o tome za što se troši njihov novac. I onda misle da u vladi baš svatko pogne glavu kad dođe neki mig iz bijeloga svijeta, međutim namjerili su se u najmanju ruku barem na jednu krivu osobu i sad ćemo opet vidjeti kako je najpopularniji hrvatski ministar kojeg drugi mediji namjerno ignoriraju, baš zato jer je najpopularniji, odgovorio na naručeno pitanje novinarke RTL televizije. Zamislite, čudno, RTL televizije. Dakle, evo, veleposlanici upozoravaju na, zapravo zabrinuti zbog stanja medijskih sloboda u Hrvatskoj. Kako vi to komentirate? Pa, zabrinutost je potpuno neutemeljena. Ova vlada je jamac očuvanja dosegnutih medijskih sloboda u Hrvatskoj koje treba, naravno, svakodnevno proširivati. Dakle, niti iz jednog dosadašnjeg vladinoga poteza ne može se zaključiti da su u Republici Hrvatskoj ugrožene medijske slobode. Gospođo Markić, i onda kaže kontroverzni Hrvoje Hribar, glavni mecena antihrvatskih filmova o Domovinskom ratu, kaže na jednom mjestu malo onako pripit, Nizozemsko, Norveško i Francusko veleposlanstvo mu je obećalo da će petog mjeseca Zlatko Hasanbegović biti smijenjen do petog mjeseca, da ide van iz vlade, oni će pobijediti, oni su HNS, oni su jaki. Što vi kažete? Ma, ja bih rekla da su takve, da to pokazuje određenu iskompleksiranost, jer veleposlanstva stranih država, njihova je uloga da oni promiču interese svojih zemalja u državi u kojoj se nalaze. I ne vidim na koji način bi se mi trebali sad previše s time zamarati. Ja poštujem gospodu, cijenim ih i mi imamo naše veleposlanike u njihovim državama. Ono na što se mi trebamo sretočiti je da li je došlo, da li je moguće da je Hrvatska postala zemlja bez medijskih sloboda prije 3 mjeseca. Što se to radikalno dogodilo, osim što su SDP i HNS izgubili vlast? Dakle, ti isti veleposlanici, nije ih uzrujala činjenica da je u Hrvatskoj tijeku referendumske kampanje 90% medija bilo protiv referenduma o braku, a 10% medija je bilo za, a da su izborni rezultati bili potpuno suprotni onome što su na mediji prikazivali. Dakle, da su ta ista veleposlanstva izrazila zabrinutost zbog medijske situacije u Hrvatskoj u tijeku protekle 4 godine, kada smo mi izvješćivali o nizu kršenja profesionalnih prava, načinu na koji je predsjednik Hrvatskog novinarskog društva, gospodin Duka, tumačio dodjelu sredstava Ministarstva kulture, sad su naši na vlasti, pa dobivaju naši, kad vaši dođu na vlast, dobivat će vaši. Dakle, a sad se još i bune. Tako, hoću reći, prema tome, oni nažalost nisu vjerodostojni u ovom trenutku, radi toga što nisu pokazali u protekle 4 godine da im je stalo do slobode medija, kad je bilo mnogo primjera kada je o tome trebalo govoriti. Tako da danas, nažalost, ovo što danas govore, ja više doživljavam kao jedno nesnalaženje u jednoj internoj situaciji Hrvatskoj u kojoj oni koji su izgubili vlast pokušavaju na sve moguće načine zadržati kontrolu kojom su Hrvatsku doveli ovdje gdje se danas nalazimo, u teškoj ekonomskoj situaciji, i to krivotvorenje stvarnosti od jednog velikog dijela medija koji su nam stalno prikazivali da je stvar bolja nego šta je, sada pomalo izlazi na vidjelo da se u stvari 4 godine su se stranke na vlasti bavile sobom i svojim interesima, a ne kako savladati krizu, kako spriječiti naše mlade da odlaze u inozemstvo, kako napraviti kvalitetne promjene koje će dovesti do boljitka u Hrvatskoj. Gospođo Markić, govorili smo malo prije o Hasanbegoviću i o njima i nama, recimo to tako, to je ta Milanovićeva podjela. Međutim, evo, moje informacije govore da čak i u vrhu HDZ-a postoje neki savjetnici koji recimo rade pritisak na ministra doktora Zlatka Hasanbegovića da jednu svoju zakonitu odluku na nezakoniti način pokuša izmijeniti. On je po zakonu smijenio Mirjanu Rakić i sve članove Vijeća za elektroničke medije. Međutim, sada su se pojavili neki lobisti, neke nove Fimi medije, da tako to nazovem, koji bi htjeli da neki članovi
koji su valjali Sanaderu, koji su valjali SDP-u i HNS-u i dalje ostanu tamo. Kakva je to praksa po vama? Pa, kao prvo, mislim da je, koliko sam ja razumjela, vlada je prihvatila, dakle, izglasala je nepovjerenje, dakle, na izvješće Agencije za elektroničke medije. Dakle, vlada je odlučila već da će agencija biti raspuštena i da će se napraviti jedan profesionalni sastav te agencije koja je izuzetno važna. Ne vidim kako lobiranje bi imalo prostora, budući da svi oni koji su bili članovi agencije su sudjelovali u svemu onom što je ona radila. Prema tome, ako je agencija nije dobro obavljala svoj posao, to nisu dobro obavljali svi njezini članovi. Ako sad postoje neke interesne grupe koje žele izboriti nekakvu novi povlašteni položaj za nekoga, to je suprotno interesima Hrvatske i suprotno interesima proširenja tog prostora slobode koje je potrebno proširiti u Hrvatskoj. Tako da ja očekujem da da čujemo tko su novi članovi, da se predlože i da oni profesionalno obavljaju svoj posao bez ikakvih pristranosti, bez onih pritisaka kojima je očito gospođa Rakić bila izložena. Tako da vjerujem da će ministar to znati provesti. A što se tiče tih različitih struja, meni je jako žao da nije u Hrvatskoj priznao ministar Bauk rezultate skupljanja potpisa za promjenu izbornog sustava koji je Udruga U ime obitelji predložila. Mi smo, kao što znate, skupili više od 380.000 potpisa za promjenu izbornog sustava koji bi omogućio ne samo demokratizaciju izbornog sustava, već i demokratizaciju stranaka. I mi danas plaćamo jednim dijelom cijenu toga što do tog referenduma nije došlo, a sjećate se na način da je ministar Bauk izmislio da u Hrvatskoj ima 4 milijuna birača, iako u Hrvatskoj de facto ima 3,5 milijuna birača. I budući da je profesor Podolnjak, sadašnji, dakle, član Hrvatskog sabora i bio stručnjak kojeg smo mi konzultirali oko tih promjena, mi se nadamo da će MOST pokrenuti korake koji su potrebni kako bi Hrvatska dobila jedan moderan izborni sustav koji omogućuje veće sudjelovanje svih poštenih i sposobnih ljudi u političkom osim životu. Osim toga, ono što su prihvatili od vas, a to je to preferencijsko biranje kandidata. Ali samo je jedan glas je gospodin Milanović prihvatio, jedan jedini glas. Ali to se je pokazalo to, zapravo je, i to je donijelo promjenu. Najboljom situacijom tako na ovim je, listama. Tako da. Je, to se pokazalo i ne samo da se to pokazalo. Pokazalo se da ono što smo mi izuzetno mnogo kritizirali, a to su koalicije, dakle, koje se stvaraju na način da velike stranke u saboru uvode po svojim preferencijama male stranke, da je to nešto što samo po sebi nije dobro za demokraciju. Naprimjer, kao što znate, mi smo bili izišli na parlamentarne izbore sa projektom Domovina, to ime stranke koju smo morali registrirati radi toga što je gospodin Milanović onemogućio da neovisne liste izlaze u svim izbornim jedinicama. Mi smo u cijeloj Hrvatskoj kao potpuni početnici u politici dobili 25.000 glasova, a recimo HSLS je dobio oko 7.000, HSPS je dobio oko 7.000. Dakle, jedina stranka koja je od nas, dakle, malih početnika u politici dobila više glasova je bio HSS oko 35.000. Što to govori? To govori da bi u Hrvatskoj došlo do demokratizacije, do proširenja prostora slobode, potrebno je omogućiti da oni koji su u saboru doista predstavljaju ljude, građane, birače, a ne da ulaze po tome kako se sviđaju stranci s kojim ulaze u koaliciju. Ista je situacija i na lijevoj strani, gdje, na primjer, laboristi su dobili samo 7.000 glasova i ušli u Hrvatski sabor. Koga oni danas predstavljaju? Htio sam vas pitati, malo smo otišli u širinu, što vi mislite o Mirjani Rakić? Pa, meni je bilo jako zanimljivo čuti gospođu Rakić u Nedjeljom u 2, gdje je ona na jedan način, opisujući stvari, ako sam ja dobro razumjela, rekla, dakle, priznala da je ona za vrijeme komunizma, totalitarnog sustava, morala dolaziti i odgovarati na neka pitanja i surađivati s nekim službama. Dakle, ja sam tako shvatila ono što je ona ispričala. Ako je to istina, ako sam ja dobro razumjela da je gospođa Rakić za vrijeme komunističkog sustava, dakle, odlazila na razgovore u službe koje su bile zadužene za praćenje ljudi, za gušenje slobode, za kontrolu tog totalitarnog sustava, onda doista nije primjereno da ona vodi jednu agenciju koja odlučuje o ovako važnim pitanjima. Tako da mislim da je jako važno da u Hrvatskoj razumijemo da ta totalitarna prošlost komunistička, mi smo totalitarnu prošlost našu koja je trajala 4 godine, ustaški režim, mi smo taj režim
apsolvirali 45 godina drugog totalitarizma. I ja se mislim da u Hrvatskoj nema nikoga ko ne razumije što je ustaški režim činio i što je radio. Ono što u Hrvatskoj nije poznato, nije dan danas poznato, što se događalo u 45 godina totalitarnog komunističkog režima, čije posljedice mi danas osjećamo. Nemojte zaboraviti, kad smo ušli u Europsku uniju, što se odmah, koji je zakon odmah Milanovićeva vlast izglasala? Lex Perković, koji je imao što za cilj? Zaštititi ljude koji su osumnjičeni za ubojstvo, dakle, političkih protivnika od izručenja Njemačkoj. Prema tome, te su strukture, ti odnosi su još živi. Hrvatska heroina Julijen Bušić je na predavanju u Zadru, čini mi se, prekjučer ili jučer, nisam siguran, rekla, tamo je bilo predavanje, tamo je bio i predsjednik Društva političkih zatvornika i tamo je bilo govora o, recimo, profesoru na Fakultetu političkih znanosti, Anti Barišiću, koji je mučio, dakle, šefa političkih zatvorenika, gurao mu pištolj u usta, batinjao ga, vezao ga lisicama za radijator. To je mnogima drugima činio, on to nikada nije demantirao. Takav čovjek predaje na fakultetu, takav čovjek odgaja buduće novinare. Eto, onda vjerojatno tako odgojeni završe na Indeksu i drugdje. Ma gledajte, temeljni problem sa nerazriješenim totalitarnim strukturama, dakle s ljudima koji su u sustavu koji je koristio silu, ubijanje, progone, ponižavanja, kako bi držao, ostao na vlasti, jednopartijski sustav, dakle koji smo imali do 90. godina, jednu jedinu partiju, jednu, nije bilo demokratskih slobodnih izbora, sve medije su držala u rukama komunistička partija. Dakle, jedan takav sustav totalitarni je na svim pozicijama pomicao samo one ljude ili velikim dijelom one ljude koji su mu služili. Prema tome, ako su ljudi iz prošlog sustava u današnjem sustavu, u demokraciji funkcioniraju, ostali su na nekim pozicijama, onda te pozicije, oni nemaju kompetencije, oni nemaju znanja obavljati te poslove. Jer oni nisu na te pozicije u komunizmu došli jer su bili marljivi učenici i genijalni znanstvenici. Oni su došli zato što su odgovarali toj vlasti i slušali su. Prema tome, u svim bivšim zemljama bivšeg komunizma je bilo potrebno te kadrove zamoliti da se bave privatnim poslovima, da više ne sudjeluju u državnim službama, u državnim institucijama, da bi te institucije mogle profunkcionirati, biti slobodne od korupcije. Jer onaj koji je na položaju samo zato jer nekome podoban, on je uvijek ga se može ucijeniti. I to je ilustracija zapravo. To je tako i taj postupak se zove rasvjetljivanje prošlosti. Zašto? Mi smo sada vidjeli da je gospođa Pusić, ako sam dobro zapamtila, da je njezin doktorat bio na temu radničkog samoupravljanja. Dakle, ako je netko elaborirao samoupravljanje radničko koje se pokazalo sustavom, koji nije ekonomski bio održiv, koji je samo služio komunističkoj partiji da vlada, onda danas koja je snaga tog doktorata? Mi imamo niz kvazi znanstvenika koji su u stvari na svoje pozicije došli na metode koje nemaju veze sa poštivanjem ljudskih prava, građanskih prava, dakle de facto surađujući sa totalitarnim sustavom. I nedopustivo je da oni u stvari danas postavljaju norme. Postavljaju ih i Milorad Pupovac i slični njemu. Za kraj, gospođo Markić, zašto smo, tako se barem medijski stječe dojam, još uvijek iskompleksirani? Ne mislim na sebe ili vas, ali eto, na primjer, jedan, sad neću govoriti o Jasenovcu i o tome kako dođem iz Kanade, vidim da cijela država priča o tri komemoracije, o situaciji kad u Kanadi ljudi razmišljaju kako zaraditi koji dolar, nego ću pričati o jednom slučaju. Evo, Ilicom je išao jedan divljak, skoro je ubio jednu malu bebu i onda mediji izvještavaju pijani vozač, kad ono Miroslav Stanojević. Ja vas sad pitam bez ikakvih predrasuda, bez ikakvih aluzija. Kada recimo Romi u Italiji naprave nekakvu krađu, a imaju hrvatske putovnice, onda su naslovnice u talijanskim novinama Hrvati pokrali ovo ili ono. Iako su Romi, oni imaju dakle naše državljanstvo, i talijanski mediji izvještavaju Hrvati pokrali. Zašto naši mediji nisu stavili recimo na naslovnicu nešto što bi bilo uobičajeno, a to je pijani Srbin divljao po Ilici,
da je to bio Norvežanin, dakle pisalo bi sigurno pijani Norvežanin. Zašto? Zašto smo tako kompleksirani i nije se smjelo staviti bez ikakvih predrasuda činjenicu da je pijani Srbin zamalo ubio bebu i divljao pijan po Ilici, da ne govorim o tome kako je pušten, kako uživa na slobodi, nakon jednog takvog, u Kanadi bi vjerojatno bio u zatvoru 5-6 godina i ne bi bio pušten. Zašto je to tako? Zašto naši državni dužnosnici, kada dotrči netko izvana, odmah se klanjaju i odmah ponavljaju komunističke frazetine o Jasenovcu i tako dalje? Pa, ja mislim da je to jednim, kao prvo, jako mi je drago da je onaj otac onako reagirao i svakomu čast kako je spasio i svoju bebu i svoj život. To je zbiljom bilo nevjerojatno. Što se tiče gospodina koji je bio mrtav pijan rano ujutro, on zaslužuje zatvorsku kaznu za pokušaj, ja bih rekla da je to pokušaj ubojstva bio. Prema tome, on to nije namjerno napravio, ali to je trebao. Što se tiče ovoga, ja mislim da je Nino Raspudić odlično to opisao jednom kada je rekao kako je prvi građanski referendum o braku u stvari napravio više od toga da je zaštitio ustavom zajednicu koja je temelj obitelja, onda i hrvatskog društva. A to je da nam je pomogao da izbijemo dio tog straha koji su nam godinama zabijali u kosti. Taj strah u komunizmu kojem smo mi bili izloženi, to stalno skupo plaćanje slobodnog govora, slobodnog mišljenja, izražavanja neslaganja, to je sve u našem narodu još uvijek prisutno. I kada danas gledate, ono da se vratimo na početak, kako se ismijava, kako mediji napadaju, kako lažu, kako kleveću ljude koji se usude suprotstaviti nekakvom njihovom mišljenju ili mišljenju stranaka koje oni podupiru, onda je jasno da danas još uvijek mi moramo ulagati aktivni napor da se borimo za ono što nam je važno. Ali ja vidim sve više i više ljudi koji se uključuju, sve više ljudi koji se zalažu za slobodnu nedjelju, za prava branitelja, za istinu o Domovinskom ratu, i ja sam jako optimistična. Ja sam sigurna da će naš narod koji je znao ovako junački se izboriti za svoju državu, da će se znati izboriti da u toj državi možemo slobodno živjeti čiste savjesti u skladu sa svojim vrijednostima. Gospođo Markić, uistinu vam hvala na gostovanju u Bujici. Zvaćemo vas još, zvaćemo i ljude iz vaše udruge. Želim vam svu sreću i uspjeh u vašem radu. Drage gledateljice, poštovani gledatelji, to je bilo sve za danas. Na kraju, evo, molim režiju da radi velikih upita upućenih i našoj redakciji, sad vidite na ekranu gdje možete uputiti svoju pritužbu ukoliko vas je kao katolike, vjernike, kao možda pravoslavce, kao muslimane ili ateiste, zasmetao govor mržnje protiv većinskog katoličkog naroda u Hrvatskoj na portalu Indeks. Dakle, ako želite prijaviti Indeks i Babića, činite to na mail pritužbe@e-mediji.hr ili to možete poslati na adresu Agencija za elektroničke medije, Jagićeva 31 Zagreb. Ajmo ih sad zasut pa da vidimo šta će raditi. Ponavljam, ja sam protiv zabrane, ali sam za oštro financijsko kažnjavanje osuđenog kriminalca koji je onako Hrvatskoj ukrao 5 miliona i više kuna, o čemu je u Bujici govorio Slavko Linić i opet će. Hrvatice i Hrvati, bilo je to sve za danas. Veliki pozdrav našim braniteljima koji prosvjeduju već 547. dan zaredom na Trgu Nevenke Topalušić. Vidimo se u srijedu u Bujici kada će doći i one snimke koje sam obećao iz Kanade. Doviđenja.